Naravno, okupili smo se kao različite političke organizacije. Razlikujemo se. Ali okupili smo se oko minimalnog zajedničkog nazivnika, a to je smjena HDZ-a. Nema čovjeka u Hrvatskoj, ili ima vrlo malo ljudi u Hrvatskoj, koji nisu osjetili nepravdu ovakvim izborom glavnog državnog odvjetnika. Što je veća zadaća i važnija zadaća ljevice nego okupljati ljude koji smatraju da treba demokratizirati društvo, jer su nedemokratske procedure dovele do toga da zapravo klijentelisti biraju klijenteliste. Kriminalci, masoni postaju državni odvjetnici. Nema logičnije zadaće za ljevicu da odgovori na niz štrajkova i prosvjeda koji se zbivaju diljem Hrvatske, od nastavnika do službenika i namještenika, profesora, liječnika, medicinskih sestara, koji se svi bore za svoje plaće, bore se za svoj bolji život. No trebamo ići u generalni štrajk, trebamo okupiti ljude. I što bi trebala biti zadaća političkih stranaka nego da čine upravo to? Jer politika nije stvaranje klijentelističke mreže kako je stvorio HDZ. Politika je upravo suprotno od onog što radi HDZ. HDZ uopće nije politička organizacija, već je on krilo korupcijske Hrvatske. Kriminalna organizacija. I to moramo prekinuti. Zato izlazimo na prosvjed da kažemo dosta je.